Dobro večer, poštovane gledateljice i gledatelji. Dobrodošli u emisiju Pleter. Večeras je s nama ministrica kulture i medija Nina Obuljen Koržinek. Dobro večer i dobrodošli. Dobro večer i hvala na pozivu. Kultura u Hrvatskoj nekad i sad. Vi uistinu imate dugogodišnje iskustvo u radu ministarstva. Koliko je danas hrvatska kulturna, to jest koliko općenito Hrvatska drži do kulture? Mislim da se puno drži do kulture. To je uvijek stvar subjektivne procjene. Dakle, ovisi, sve je u očima promatrača, jer je teško objektivno mjeriti što bi bilo puno, što bi bilo malo, što bi bilo dobro, što bi bilo loše. Načelno, resursa, posebno financijskih, nikad nije dovoljno, ali nije ih dovoljno nikad u niti jednoj zemlji. S druge strane, nekad vrhunska umjetnička djela nastaju u nekim idealnim produkcijskim uvjetima, nekad nastaju u manje idealnim produkcijskim uvjetima. Ali ja bih rekla, kad bi gledala neku cjelinu, s jedne strane da postoji svijest u hrvatskom društvu koliko je kultura i umjetnost, koliko su bile važne, posebno u vremenima kad nismo imali svoju državu, dakle da bi nekako bili jedan od tih važnih integrirajućih faktora za nas Hrvate kao narod, za naš jezik. A danas bih rekla da se prepoznaje i na razini, naravno na razini vlade, reći ću samo da smo mi sa 0,56 došli do 1,37% državnog proračuna u mom mandatu. Ali i lokalne samouprave, evo bili smo i u Osijeku, govorili i o nekim osječkim projektima što me i dovelo ovdje k vama u studio, ali i u drugim dijelovima Hrvatske ulaže se i u kulturnu infrastrukturu i u proizvodnju. Naravno, uvijek treba više, nikad nije dovoljno, posebno u ovim vremenima i inflacije i povećanih troškova. Nisam sigurna koliko svi zajedno uspijevamo ta povećanja troškova pratiti, ali ja sam tu sa mojim suradnicima da pokušam napraviti najviše i najbolje što se može. Spomenuli ste ulaganja u kulturu. Koja je onda glavna uloga Ministarstva kulture i medija? Što se tiče ulaganja u kulturu, mi imamo jedan, ja bih rekla, hibridni model. S jedne strane, dosta visoke decentraliziranosti. To na takav način, na takav sustav smo se odlučili u 90-im godinama, kad se zapravo zbivala i privatizacija, ali uopće i reorganizacija države i jedan veliki broj kulturnih ustanova prenesen je u ovlast ili osnivačima, lokalnim i regionalnim upravama i samoupravama, znači županijama i gradovima. Tako u tom jednom smislu dosta smo decentralizirani i gotovo podjednaku ulogu u financiranju imaju i država i Grad Zagreb kao najveći financijer i sve jedinice lokalne i regionalne samouprave. A s druge strane, u nekim segmentima smo dosta centralizirani, posebno u nekim sektorima ili nekim dijelovima kreativnih industrija, recimo većina izdavaštva koncentrirane u Zagrebu, većina filmske proizvodnje, ali to je nešto što nije specifično samo za Hrvatsku. Tako da ja bih rekla da je uloga Ministarstva kulture s jedne strane u tom normativnom smislu, u smislu postavljanja određenih standarda i načina dodjele sredstava i transparentnosti i organizacije i upravljanja kulturnim sustavom i naravno koordinacija u planiranju kulturnog razvoja. U Osijeku smo naravno, i bilo bi šteta ne spomenuti za sve one gledatelje koji nisu upoznati, u Osijeku imamo Osječko ljeto kulture koje može se reći teži ka tome da postane festival. Kako vi vidite napredak ove manifestacije konkretno u Osijeku? To je festival, on je organiziran kao manifestacija. Započeo je zapravo kao jedan
gotovo neformalni oblik suradnje različitih kulturnih institucija koje su nudile građanima određene sadržaje tijekom ljeta. Mislim da je dobro da se ipak sada organizirao, da nije više koordinacija organizacija u gradskoj upravi, nego je u kulturnom centru i pretvara se polako sa sve više programa, i to različitih programa, i glazbenih, i glazbeno-scenskih, i kazališnih, i drugih, u jednu pravu ljetnu manifestaciju. Ministarstvo kulture i medija je ključno također i za europske fondove, a vezano naravno za kulturu i za medije. I vi ste danas došli također u grad Osijek. Došli ste sa konkretnim milijunima eura. Evo, možemo reći, to trebamo spomenuti, 7,5 milijuna eura je vrlo ozbiljan novac, a vezan je za kulturnu infrastrukturu u gradu Osijeku. Kako vi gledate na taj projekt? Jeste li sretni, ponosni? Je li to jedan upravo od oblika putem kojega će se pokazati da ne treba sve biti centralizirano po Republici Hrvatskoj? Ima li nade da se ovaj primjer dobre prakse u gradu Osijeku proširi i na druge jedinice lokalne samouprave? Dva pogrešna navoda, a voljela bi da nisu. Dakle, naravno, nisu europska sredstva, nego nacionalna sredstva. Uh-huh. I nije 7,5 milijuna eura, nego je 7 milijuna kuna, dakle nešto više od 900 tisuća eura. Ali nema veze, radi se o važnom projektu, završetku. Često ljudi misle, i uglavnom ljudi misle da sve što se danas radi u Hrvatskoj, da se radi iz europskih sredstava. Da, meni je drago što ste to istaknuli. Jer postoje, znači, i nacionalna sredstva koja se ulažu u razvoj kulture, prije svega u Republici Svakako, Hrvatskoj. Svakako, posebno ono što mi nazivamo temeljnom kulturnom infrastrukturom, a to je ono što građani najviše prepoznaju. Znači, knjižnice, kazališta, muzeji, galerije, ovakvi kulturni centri, koncertne dvorane. To je nešto što zapravo niste mogli financirati iz europskih fondova ako nije bilo povezano sa nekom interpretacijskom ili turističkom funkcijom. U tom smislu, vidjevši koliko je ambiciozna ova gradska uprava i gradonačelnik Radić u njegovom zapravo zaista velikoj ambiciji da razvija kulturne institucije u gradu Osijeku, odlučili smo se ove godine, to će biti naša najveća pojedinačna investicija, sudjelovati zajedno s gradom kako bi se završila i privela svrsi koncertna dvorana u kulturnom centru. To će nakon Lisinskog u Zagrebu biti najveća i najsuvremenija koncertna dvorana u Hrvatskoj i tu ćemo uložiti, dakle, radi se o 7 milijuna kuna, 920 i nešto tisuća eura. I međutim, to je jako važan razvojni projekt za kulturu grada Osijeka. Ne samo da će se napokon dobiti primjerena dvorana za održavanje koncertnih projekata, tu je mogućnost i nekih drugih zbivanja, konferencija, znanstvenih, stručnih, gospodarstvenih, ali stvorit će se i uvjeti kad se krene s obnovom Hrvatskog narodnog kazališta u Osijeku, da HNK ima drugu scenu u kojoj će moći održavati svoje projekte. To će biti vrlo suvremeno obnovljena i opremljena dvorana i ja vjerujem da će zadovoljiti potrebe osječke kulturne publike, ali i šire od grada Osijeka, svih onih koji gravitiraju gradu Osijeku. Mi smo svjedoci turbulentnih promjena kada su u pitanju Hrvatska narodna kazališta općenito. To jest, kako vi ocjenjujete, evo, očito jedan dobar primjer Hrvatskog narodnog kazališta, to jest njegove tranzicije u gradu Osijeku. To jest, vi ste zagovornica konzorcija Hrvatskih narodnih kazališta. Mi smo pokrenuli konzorcij nacionalnih kazališta u mom mandatu kao jedan novi oblik suradnje i povezivanja. Ove godine nešto više od 500 tisuća eura, nešto malo više od 4 milijuna kuna ulažemo mimo sredstava koje ulažemo programski i investicijski u nacionalna kazališta kako bismo potaknuli njihovu suradnju i koprodukcije u okviru tog projekta. Svako kazalište će tijekom godine imati barem jednu koprodukciju s nekim drugim nacionalnim kazalištem, a sva će nacionalna kazališta jedni kod drugih gostovati i to će prezentirati svojoj publici i kroz posebne pretplate.
Mislim da će takav način suradnje u punini istaknuti vrijednost te mreže nacionalnih kazališta koju imamo. Tu će se dogoditi neki dodatni pozitivni efekt. Evo mogu reći, recimo, u okviru konzorcija Osječko kazalište je sa Čarugom gostovalo u Splitu, što je bilo financirano iz konzorcija, ali su usput gostovali i u Sarajevu i u Šibeniku. Dakle, to će pokrenuti jedan sigurno dinamični kulturni život u smislu razmjena i gostovanja, što je uvijek na dobrobit i izvođača i umjetnika i publike. A što se tiče tranzicija u kazalištima, ona se doista u Osijeku dogodila u jednoj demokratskoj proceduri, u legitimnom postupku odabira na temelju programa. Osnivač je odlučio o imenovanju novog intendanta. Poznajem dobro i cijenim i dosadašnju, odnosno još uvijek sadašnju intendanticu. Poznajem dobro i dugo i cijenim i budućeg intendanta. Zadovoljna sam što vidim da oni dobro surađuju i to je način na koji se trebaju u takvim institucijama događati tranzicije. Kulturan način. To je kulturan način. Ovo što se događalo u Splitu i u Rijeci tijekom ljeta, to je bilo jedno nasilje nad institucijama i ja sam tu posegnula za svojom zakonskom ovlasti i nisam potvrdila tako smjenjenje intendante. Ali uvijek s istim argumentom. Dakle, to se vidi i na mom postupanju u slučaju grada Splita. Nakon što nisam prihvatila smjenu u nezakonitoj proceduri, kad je izabran taj isti intendant u zakonitoj proceduri, ja sam u roku od 24 sata što je to došlo u ministarstvo potvrdila takvo imenovanje. Već smo uključili kolegu i u rad svih intendanata. Dakle, ja apeliram uvijek na poštivanje institucije mandata, na poštivanje institucija kao takvih. Svatko treba odraditi svoj mandat i onda treba vrednovati je li taj mandat bio dobar, zaslužuje li novi ili treba dati šansu nekome drugome ko će doći s nekim svježijim, zanimljivim programom. A jesu li takve staljinističke metode česte u Hrvatskoj, koje smo imali prilike vidjeti, evo konkretno, znači po pitanju smjene intendanta Hrvatskog narodnog kazališta u Splitu? Ja sam ovo ljeto rekla da sam smatrala u slučaju Splita da se radi o staljinističkoj metodi. Referirala sam se u prvom redu na činjenicu da se smjena odvila na sjednici koja je sazvana sat vremena prije u 10 navečer usred ljeta, 3.8. Mm-hmm. To se ne radi. To nije po poslovniku tog istog kazališta, niti legalno, niti legitimno, ali to je jedno nasilje nad institucijom. I ja uvijek apeliram na sve čelnike lokalnih samouprava koji su osnivači institucija, bez obzira kojoj političkoj opciji pripadaju. Tu ne radim nikakvu razliku, jer netko pripada mojoj političkoj opciji ili nekoj suprotnoj. Uvijek sam tu i za savjet, i za suradnju, i za financiranje na dobrobit kulture i na dobrobit naših građana. Vi ste dugo u kulturi, još iz vremena doktora Franje Tuđmana, ako se ne varam. Jesam. To je uistinu jedno jako bogato iskustvo. A kada govorimo o jedinicama lokalne samouprave, ulažu li jedinice lokalne samouprave dovoljno vlastitih sredstava u razvoj kulture u njihovim jedinicama, bilo da su to općine ili gradovi, ili smatrate da se to ipak treba poboljšati? Ne bi se na to mogao dati jednoznačan odgovor. Mm-hmm. Ponovit ću ono što sam rekla uvodno. Nikad nije dovoljno, jer kultura uvijek može potrošiti mm-hmm. više i što više uložite, više ćete vrijednosti i dobiti. Prolazili smo kroz mnoge krize. Spomenuli ste i 90. godine, razdoblje Domovinskog rata. Ponosna sam da smo u tom vremenu i tranzicije iz jednog, dakle, socijalističkog, nedemokratskog sustava u pluralistički demokratski sustav i u razdoblju Domovinskog rata, tadašnje vlade odlučile sačuvati kulturnu infrastrukturu. To je bio vizionarska jedna odluka. I onda nam je bilo lakše nastaviti graditi nakon rata. S druge strane, možda smo taj sustav koji je trebalo u nekom trenutku možda i radikalnije izmijeniti,
takvog smo ga sačuvali, pa ga onda malo teže mijenjati, reformirati. Uh-huh. To je uvijek pitanje teoretičari tranzicije, a ja sam se i kao znanstvenica bavila i tom temom, uvijek postavljaju pitanje je li bolje onaj Big Bang, dakle nagla neka uh-huh. tranzicija ili neka evolucija. Ali mi smo slično razmišljanje imali i u COVID-u, kad se cijeli svijet zatvorio, kad su zatvorili kulturne institucije, mnoge evropske države i po 2 godine, mi smo samo prvih 4, odnosno 6 tjedana potpunog lockdowna imali zatvorene institucije i onda smo ih cijelo vrijeme držali otvorenima. Moram reći, uz veliku podršku i premijera i članova našeg stožera, i mislim da smo jako dobru odluku donijeli. To je bila hrabra odluka, nije ju bilo lako braniti, ali smo pokazali da smatramo kulturu jednom od tih vitalnih funkcija koje su važne za društvo i nismo napravili taj oštri rez gdje bismo publici poslali poruku vidimo se kad sve ovo prođe. Borili smo se u manjim brojevima sa puno državne intervencije, sa puno ekstra financiranja. Imali smo ponekad predstave za 50-60 gledatelja u gledalištima koje mogu primiti 300 ili 400, ali glumci su igrali, publika je dolazila, o kulturi se pisalo, izvještavalo, radili smo online različite sadržaje i mislim da smo s time stvorili jedan kulturni kapital koji je dobar kapital za budućnost. Donosi li nam Zakon o kazalištima nešto novo, nešto bitnije, posebno sada u drugom čitanju? To je ovo što sam malo prije spomenula o tim teorijama tranzicije. Taj je zakon, možemo reći, evolucija, nije revolucija. Uh-huh. On čuva ono što je dobro u našem kazališnom sustavu, a unaprijeđuje ono što nije bilo dobro. On će donijeti puno jasnija pravila za financiranje, za upravljanje. Jasnije će se odvojiti funkcije onih koji upravljaju i koji nadziru. On rješava nekoliko neuralgičnih točaka. S jedne strane vezano uz zapošljavanje kazališnih umjetnika koji zapravo do 20 godina staža nisu mogli nikad dobiti ugovor na neodređeno vrijeme. To ih je na neki način stavljalo u lošiji položaj u odnosu na druge zaposlenike i kad ste htjeli rješavati neka egzistencijalna pitanja, dizat kredite itd. Isto tako, taj zakon donosi jedan vrlo dobar okvir za umirovljenje onih umjetnika koji više zbog svojih fizičkih predispozicija ne mogu nastupati. To se u prvom redu odnosi na baletne, odnosno plesne umjetnike koji jednostavno nakon određenih godina ne mogu više nastupati u profesionalnim ansamblima. Oni nisu odlazili u mirovinu, zbog toga se nisu mogli zapošljavati mladi. Dakle, to je jako otežavalo razvoj naših baletnih ansambala. Mi smo uz veliku podršku drugih resora omogućili da baletni umjetnici mogu odlaziti u dostojanstvenu mirovinu sukladno pravilima o mirovinskom stažu s povećanim trajanjem, onom beneficiranom radnom stažu, kako ga zovemo kolokvijalno. Ali smo im isto tako omogućili za one koji žele ostati na tržištu rada, možda se i prekvalificirati, jedan model prekvalifikacije koji će financirati njihovi osnivači. Mislite li da ovom doprinosu, što danas imamo velik broj ljudi u kazalištima, mnogi ljudi odlaze u kazalište, evo tako sam i ja kao neka mladić koji je krenuo još u prvi razred osnovne škole 94. godine, mi smo išli kao osnovnoškolci u Hrvatsko narodno kazalište. Gledali smo predstave i to je jednostavno postalo na neki način dio svih nas. Mislite da je upravo taj način kroz odgoj i obrazovanje danas doprinio tome da je danas ipak zanimljiva brojka ljudi često u kazalištu i gledaju predstave? To ste jako dobro istaknuli. Mi volimo isto tako naglasiti da puno više ljudi godišnje posjeti kazališta nego nogometne utakmice, pa opet nemamo ni približno takav. Za Orašara u Osijeku je bio red, mislim, 50 metara. Da. Dakle, sve počinje od malih nogu, počinje od obitelji gdje treba uvesti mlade ljude, djecu,
u čitanje, u participiranje u kulturnim sadržajima, onda to umjetničko obrazovanje koje je jednim dijelom integrirano u redovito obrazovanje, ali se može realizirati za one koji imaju sklonosti kroz različite muzičke škole, plesne škole, radionice, različite kazališne, likovne itd. Pa onda naravno i drugi projekti razvoja publike koje mi zapravo potičemo i financiramo do građana naše starije životne dobi. Svatko ima pravo participirati u kulturnom životu, bilo da se aktivno bavi kulturom ili da ima pravo pristupa kulturnim sadržajima. To je jedan od postulata demokracije. Uostalom, postoji cijela kategorija ljudskih prava koja se odnosi na kulturna prava. U Hrvatskoj mi imamo, posebno kroz mrežu knjižnica, jako dobar pristup toj temeljnoj kulturnoj infrastrukturi. I svakako da je svako nastojanje da bi se što više naših građana privuklo kvalitetnim kulturnim i umjetničkim sadržajima nešto što mi gledamo s naklonošću. U mom mandatu pokrenuli smo i posebne natječaje za financiranje razvoja publike. I kao i neke druge programe, recimo program prilagodbe kulturnih sadržaja osobama s invaliditetom. Što bi znači taj razvoj publike? Razvoj publike znači, možemo reći, obrazovanje i privlačenje nove publike kulturnim sadržajima. A projekt prilagodbe kulturnih sadržaja osobama s invaliditetom znači da zapravo one sadržaje koji zbog nekog razloga, recimo kinu predstavu, ne može osoba slijepa ići vidjeti ili operu ne može pratiti netko ko ne čuje, dakle, ili prilagodba osobama koje imaju otežan pristup i kretanje. Znači, financiramo da se sadržaj koji se obraćaju publici koja je nema problema sa tim pristupom, se prilagodi onima koji, recimo, to su različite taktilne galerije, to su sustavi za prijevod, dakle, osobama koje slabije vide ili čuju itd. To su jako vrijedni projekti. Sve više naših djelatnika u kulturi i umjetnika je senzibilizirano za razvoj takvih projekata, što mene jako veseli, jer mislim da moramo doprijeti do svakog našeg građanina koji želi participirati u kulturi. A koji je po vama političar ili političarka najviše doprinio razvoju kulture u Hrvatskoj od 90-ih pa do danas? A teško mi je to reći. Uvijek svi, kad govore o ministrima, uvijek svi ističu ministra Božu Biškupića. Ja sam imala čast raditi s njim u svim njegovim mandatima. Krajem 90-ih kao njegova šefica kabineta. Onda u drugom i trećem mandatu, prvo kao pomoćnica, pa onda kao državna tajnica. Njega evo kao neku figuru svi ističu kad govorimo o političarima. Međutim, mnogi su tu dali doprinos. Vi ste spomenuli i predsjednika Tuđmana. Nije bilo nevažno. On je okupljao oko sebe veliki broj uglednih intelektualaca i kulturnih djelatnika. Ne samo kroz pozicije vezane uz kulturu, on je promovirao njihovo sudjelovanje i u parlamentu, u saboru. I nekako slao je tu poruku da je kultura prostor uključivosti, prostor dijaloga. Nikad nije bio, niti se slala neka poruka da bi neki bili radije viđeni, neki manje rado viđeni. Ja mislim da je taj duh tolerancije, uvažavanja, različitosti neizmjerno važno njegovati upravo u području kulture. Važno je njegovati u svim područjima našeg života, ali posebno u kulturi moramo biti spremni prihvatiti i izričaje, razmišljanja, projekte onih koji možda razmišljaju radikalno drugačije od nas. Ali ipak to je jedno posebno vrijeme u tom vremenu i doktora Franje Tuđmana, stvaranja Republike Hrvatske. Izravni ste svjedok tome, ali evo, nismo sad u ovom našem razgovoru spomenuli i medije. Tko je
od političara ili političarka, političarki najviše napravio za slobodu medija u Hrvatskoj od 90-ih do danas? Možemo li tu nekoga možda istaknuti? Pa ne znam, mislim da se za slobodu medija se najbolje bore medijski djelatnici i novinari sami. Vratila bih se na ovu temu, sad sam se sjetila toga kad ste spomenuli predsjednika Tuđmana, pa ja se nekih stvari sjećam. Možda građani naši ne znaju, naravno, vjerojatno ne znaju, njegovo zadnje putovanje na kojemu je nažalost pozlilo, a ja sam bila, imala sam čast biti u izaslanstvu na tom njegovom zadnjem putovanju. Bilo je putovanje u Vatikan, u Rim, 99. godine u listopadu, kada se otvorila možda i najveća izložba, predstavljanje hrvatske kulture u inozemstvu u Vatikanskim muzejima. On je tada jako narušenog zdravlja. Nakon dva dana se još popeo na Medvedgrad i onda je završio u bolnici. Ogromnim naporom, ali sa nevjerojatnom srećom da je to doživio, otvorio tu izložbu koja je svjedočila zapravo o kontinuitetu hrvatske državnosti. Tada smo izvezli i pokazali u Vatikanskim muzejima i najvrijednije ono što dijelove naše kulturne baštine. I evo, sad sam se toga sjetila kad ste spomenuli. Zaista mi je velika čast da sam bila tada članica tog izaslanstva. Ipak smo i u emisiji Pleter. Znamo što Pleter simbolizira i motivi koji se pojavljaju evo i sada trenutno. I slika bana Josipa Jelačića, Bašćanska ploča, glagoljica, to je sve dio naše kulture. Ali zadržao bih se još na pokojnom predsjedniku Tuđmanu. Koliko se on zapravo trudio kao osoba da mi pokažemo cijelom svijetu da mi imamo kulturu, da mi imamo povijesno-kulturnu baštinu. Jesu li ovi njegovi nasljednici, pod navodnicima nasljednici, ulozi predsjednika države, nastavili po pitanju kulture tim nekakvim putem kojim je išao dr. Franjo Tuđman? Teško mi je to ocijeniti, s obzirom da je prvi predsjednik svoje mandate odradio u vremenu tranzicije, u vremenu borbe Hrvatske za priznanje, za međunarodno priznanje, za uopće da nas prepoznaju, da postanemo neka činjenica na karti svijeta. I tu su svi oni koji su mogli doprinijeti, i intelektualci, i športaši, i kulturni djelatnici. Dakle, svi oni koji su imali neko ime i prepoznatljivost koje se vezivalo uz prošlu državu, zapravo, ako tako mogu reći, zbili redove i disali zajednički kako bi tu ideju Hrvatske kao jedne male zemlje, ali zemlje duge tradicije, bogate kulture, mnogih vrijednosti, prezentirali u svijetu. Ja sam na početku svoje karijere u 90-im godinama radila na Sveučilištu u Zagrebu u jednoj mreži koja je okupljala bivše studente zagrebačkog, odnosno hrvatskih sveučilišta u svijetu, AMKA. Ta mreža djeluje i danas. I to je bilo fascinantno vidjeti s koliko su žara, entuzijazma, posvećenosti svi ti uvaženi intelektualci, umjetnici, znanstvenici udruženi u takvu mrežu, govorili o Hrvatskoj, promovirali Hrvatsku, dijelili informacije o Hrvatskoj. I nekako nikad se nećemo tim pojedincima, svima koji su se u tom vremenu angažirali, moći se na dovoljan način niti zahvaliti, niti će oni vjerojatno ostati upamćeni svi koji su to zaslužili u našoj povijesti. Ali mislim da nitko tada to nije niti radio s tim ciljem. Dakle, radilo se puno više za opće dobro u jednom vremenu velikog entuzijazma u jako, jako teškim okolnostima. I predsjednik Tuđman je tu znao zapravo okupiti. On je bio osoba koja je okupljala i političke neistomišljenike, ali i vrlo široki krug intelektualaca, znanstvenika, umjetnika. I to je nešto što sigurno ostaje kao neka trajna uspomena na taj njegov mandat.
Domovinski obrambeni rat je temelj stvaranja Republike Hrvatske. Prezentira li se on danas pravilno? Ja mislim da da. Dakle, tu je najveća i najvažnija uloga memorijalnog centra, Hrvatskog memorijalnog centra Domovinskog rata kojeg vodi dr. Nazor. To je institucija koju smo mi utemeljili kao Ministarstvo kulture. Mislim 2006. 2007. 2008. Ne mogu se točno sjetiti, ja sam tad radila u ministarstvu. I to je zapravo temeljna institucija koja okuplja sve one koji se bave Domovinskim ratom, prikuplja arhivsko gradivo, objavljuje knjige, publikacije, znanstvene članke. Oni rade sa profesorima povijesti, kontinuirano edukacije. Uključeno su i u centar u Vukovaru u kojem dolaze svi naši učenici 8. razreda osnovne škole. Dakle, to je ključna institucija koja brine o tome da se na povijesni, metodološki ispravan, profesionalan način zapravo istražuje i prezentiraju svi podaci vezano uz Domovinski rat. A kada ćemo i hoćemo li imati, na primjer, nekakav igrani film o Domovinskom obrambenom ratu, a da nije dokumentarni? Pa imali smo evo i prošle godine jedan od najgledanijih ili čak najgledaniji film u kinima, bio je Šesti autobus, dakle film posvećen Domovinskom ratu. Broj 55 Kristijana Milića imao je izvanredne rezultate u distribuciji. Antun Vrdoljak je snimio film General inspiriran Antom Gotovinom i njegovim životom. Dakle, bio je cijeli niz već filmova koji su snimljeni o Domovinskom ratu. Puno je knjiga napisano, izložaba. Dakle, ja bih rekla da je tema Domovinskog rata jako prisutna u kulturi i umjetnosti. Naravno, uvijek je to pogled autora na Domovinski rat. Danas se rijetko ili vrlo rijetko izvan Hollywooda snimaju nekakvi spektakli kojih se mi možda sjećamo kao nekih povijesnih filmova. U bivšoj državi je bio jedan film koji se i dan danas gleda, smatraju ga. Da, ali to je bilo to neko vrijeme kada su takvi filmovi, možemo reći, i prolazili i snimali se. Danas vrlo rijetko ćete naći nekog redatelja, posebno u kinematografiji poput Hrvatske, koji bi se odvažio na tako zahtjevan producentski zahtjevan film, jer to morate imati ogromna financijska sredstva da to ne bi izgledalo kao neki... To su milijuni. Puno više. Ja bih rekla da govorimo o desecima milijuna. Ako želite napraviti neki spektakl, tako da danas ćete rijetko u suvremenim kinematografijama, osim Hollywooda, naći one koji bi radili neke filmove tog tipa. To je jednostavno produkcijski jako... Jer i postavio sam vam pitanje upravo iz razloga zašto jako veliki broj gledatelja, posebno kad imamo teme vezane za Domovinski rat, govori da mi još uvijek nemamo uredan film o Domovinskom ratu, da nama fali nekakav film o Domovinskom ratu, a da naravno nije dokumentarni. Ali naravno uvijek su financije očito najproblematičnija stavka. Subjektivni dojam. A ja se sjećam kad je gospodin Vrdoljak počeo raditi na filmu General, onda me netko nazivao ko je došao do scenarija i onda je htio reći da to baš nije bilo tako, a to je film. Film je uvijek fikcija. Dakle, nikad nećete moći napraviti film s kojim će se svi identificirati, niti knjigu, ali kao što sam rekla, veliki je broj filmova snimljen o Domovinskom ratu i sigurna sam da će brojne i umjetnike još godinama intrigirati ta tema. Dobro je da putem Ministarstva hrvatskih branitelja postoji cijeli niz ciljanih projekata potpore. Posebno mi se sviđa to financiranje najboljeg literarnog rada za učenike srednjih škola na temu Domovinskog rata. Prošle godine sam dobila taj zbornik radova i stvarno sam bila impresionirana. Vidi se da profesori u školama
razgovaraju o tom razdoblju, traže od učenika da zapravo iznesu neke svoje poglede. Mi razvijamo kroz mrežu muzeja i muzeja Domovinskog rata, ali i zbirke koje se tiču tog razdoblja unutar zavičajnih muzeja. I ono što treba shvatiti, jako je važno kako vrijeme bude prolazilo, da se sa tim sadržajima umjetnici ne obraćaju samo sudionicima tog razdoblja, jer mi koji smo proživjeli i živjeli u Hrvatskoj u tom vremenu, svi mi imamo svoje emocije, imamo svoje neke i traume, bliske ljude. Iz Dubrovnika i bliskih prijatelja koje sam izgubila, i strahova koje sam prošla i vezano u svoje roditelje, i kuća mojih rođaka koji su izgorjeli. Dakle, meni ne treba neki takav poticaj da bi stvorila emociju. Ali za mlade generacije koje to nisu doživjele, moramo znati da te sadržaje moramo prilagođavati na način da generacijama koje to nisu osobno doživjele, prenesemo tu emociju, jer ta emocija je važna za uopće našu percepciju naše domovine i uopće kako smo do svoje nezavisnosti došli. I to je strašno važno. Ja često znam s kolegama razgovarati. Recimo, dobar je primjer, na primjer, Karlovački muzej Domovinskog rata, koji ima, ne znam, ogroman broj posjetitelja, što je sretna okolnost da je na putu prema Plitvicama, ali koji budi emociju i kod naših stranih gostiju koji možda ništa o tome nisu znali. Uđu u taj muzej i onda shvate što je sve Hrvatska morala proživjeti i preživjeti. On je možda, ne znam sad kako na njega reagiraju branitelji, članovi obitelji, onih koji su nažalost poginuli ili nestali. Dakle, oni imaju jedan pogled na to, ali jako je važno da ti sadržaji koji njeguju memoriju mogu prenijeti i poruku o tome što se događalo, ali i emociju koliko je patnje i stradanja bilo potrebno da bi mi uopće došli do situacije da imamo svoju demokratsku, samostalnu državu u kojoj danas živimo. To nije lako. To je vrlo teško. Nažalost, često gledatelji misle da su mediji i nekakve istine i o Domovinskom ratu, ali i o nizu drugih tema, cenzurirane stvari. Ta riječ cenzura se počela dosta pojavljivati i po hrvatskim društvenim mrežama, u komentarima na određenim portalima u vrijeme COVID-19. Cenzurirano je, ne može se ovome ili onome govoriti. Mislite li vi da su mediji u Hrvatskoj cenzurirani? Ne, apsolutno nisu. Dakle, mediji su slobodni. Dapače, oni koji su izloženi kritici, oni vole misliti da su mediji previše slobodni. Ja mislim da su nikad ne može biti dovoljno slobode medija. Međutim, moramo razlikovati profesionalne medije od društvenih mreža. Naši građani vrlo često misle, zato što na društvenim mrežama mogu pronaći sadržaje koje su stvorili mediji, da su društvene mreže isto što i mediji. Ali nisu. Jer na početku i na kraju dana za vaš program odgovara vaš glavni urednik. Za sve što vi kažete, što ja kažem, što kaže bilo koji vaš gost, što se pokaže i prikaže na televiziji. I vi ste tu da biste osigurali one standarde koje smo definirali. Nema govora mržnje, nema neprimjerenih sadržaja, nema, dakle, svega onoga, nema vrijeđanja, nema prijetnje, nema svega onoga što, nažalost, je ono što je vrlo često dominantan sadržaj koji se dijeli na društvenim mrežama. Zato je važno, jedan, da naši građani shvate da su neovisni, dobro, stabilno financirani mediji sa profesionalnim novinarima jedan od temelja naše demokracije, a da i oni mogu dati podršku ili svoj doprinos na način da suzbiju one sadržaje koje zapravo plasiraju se kao dezinformacije ili govor mržnje na način da takve tekstove ne dijele, takve sadržaje na mrežama ne dijele, da ne dijele nešto za što sumnjaju da je neprovjerena informacija koja nekoga vrijeđa, koja nekome prijeti, da ne stiskaju onaj like na takve sadržaje. Zato mi jako puno ulažemo
u projekte medijske pismenosti. To će postati i sastavni dio već sada u obrazovnom sustavu kroz različite međupredmetne sadržaje se podučava o medijskoj pismenosti, ali to je isto kao ono što smo na početku razgovarali. U obitelji treba krenuti od uvažavanja kulture i participacije u kulturnim sadržajima. Isto tako roditelji moraju te neke osnovne principe ugrađivati svojoj djeci kako oni ne bi iz neznanja sudjelovali u nanošenju i zla nekome drugome, ali kako ne bi nekritički zapravo preuzimali vrlo često i lažne vijesti kao neku istinu. To je jako važno da odgajamo građane koji će znati prepoznati. Niko vam ne može reći. Nema tog nekog velikog brata u demokraciji koji će reći ovo ispravno, ovo nije, ali moramo dizati kompetencije i naših mlađih sugrađana, ali i svih naših sugrađana da se suzdrže od vrijeđanja, prijetnji, posebno kada dolaze sa anonimnih profila. Pa kakav to slabić morate biti da se jako žestite kao anonimac u prostoru društvenih mreža? Čemu to koristi? Kome to može biti referenca za bilo što? Zapitajmo se ono ponekad kad ono krenemo gledati dole po tim. Svi mi koji smo portalima u medijima, pa evo i vi kao ministrica smo doživjeli, evo to mogu slobodno reći u množini, puno puta da imamo svašta što nemamo ili da smo krivi za nešto što nemamo veze s apsolutno ničim. Ali ovo je zanimljiva ova odgovornost. Evo konkretno, znači Pleter, ja sam voditelj i urednik. I naravno snosim svoj dio odgovornosti, također i zakonski sama televizija. Ali imamo podcaste koji se pojavili i snimaju se na teritoriju Republike Hrvatske. Uglavnom ih gledaju ljudi sa područja Republike Hrvatske. Kakva je regulativa po pitanju njih? Ima li tu mogućeg, nemogućeg? To jest, je li danas lakše snimati podcast nego voditi emisiju na televiziji? Pa sigurno da je vaša odgovornost neusporediva i uopće cijeli produkcijski tim koji mora stajati iza toga da biste vi profesionalno odradili iz tjedna u tjedan ovakvu emisiju je neusporediv sa nekim podcastom, iako postoje i vrlo, vrlo kvalitetni podcasti koji produciraju registrirane produkcijske kuće. Mislim da je uvijek najvažnije vidjeti izvor. Dakle, ako je to neka produkcijska ili medijska kuća koja slijedi, koja je registrirana sukladno zakonu o elektroničkim medijima, onda vam je to neka garancija da oni potpadaju pod sve te principe i zaštite maloljetnika i zabrane oglašavanja, ne znam, od alkohola do oružja, do promocije terorističkih aktivnosti, svega onoga što se u tom nekom crnom webu znači zna pronaći, a što zapravo je potpuno neprihvatljivo. Ono što trebamo znati da sve što je nelegalno ili neprihvatljivo u analognom svijetu, na ulici, zapravo je nelegalno i neprihvatljivo i na internetu. I samo kad bi se zamišljali, samo kad bi se kao pojedinac zamislili što bi bilo da netko u tramvaju mi priđe i počne vikat na mene ono što mi piše kao anonimac na webu. Vi ćete to otkloniti. Vi na te mreže više nećete ići. Dakle, moramo, to je ta medijska pismenost, moramo razvijati svijest građana o tome da svojim ponašanjem na društvenim mrežama ne dijelimo i ne promoviramo takve sadržaje. Kako raditi zapravo na tome, po vašem mišljenju? Jer ipak ti društveni mediji su doživjeli svoj nekakav uspon kada sam ja postao, pa već sam bio u stvari punoljetan, i vidjelo se odmah na prvu, odjednom danas mladi ljudi traže djevojke, mladiće, na način da jednostavno odu na neku društvenu mrežu, šalju zahtjeve za prijateljstvo i tako dalje. Mi smo to još uvijek bili činili sa pismima, dobivali smo i tako. Ali pa roditelji, niste vi tako stari. Pa nisam, ali još sam ipak to neko presudno vrijeme. Dok je bio onaj modem 56K, pa ste čuli Ali evo, danas se sve to promijenilo. Roditelji nisu upućeni u puno stvari koje su opasnosti upravo tih društvenih mreža. Što mi zapravo i kao društvo, i kao država, i vi kao ministarstvo možemo konkretnije napraviti da zaštitimo tu našu djecu i naše najmlađe? Edukacija, medijska pismenost. Jednostavno, vi ne možete, tehnologija vam omogućuje jako puno toga. Ali ja znam reći
recimo, ako se kasno u 2 u noći vraćate kući, vozite auto i dođete na raskrižje i crveno je svjetlo. Vi možete proći, nikoga nema, neće niko doći 10 minuta ni prije ni poslije, ali vi ćete čekati na crvenom svjetlu jer tako je pravilo. Ne samo zato što se bojite kazne. Tako je pravilo. Dakle, to dizanje svijesti da postoje stvari koje se smiju ili koje se ne smiju, koje su dobre ili nisu dobre, koje su ispravne ili nisu ispravne, nikad vi ne možete sve propisati zakonima, niti možete za sve što je ljudski um u stanju napraviti, osmisliti kaznu. I zato je važno afirmiranje onoga što je dobro i vrijedno u odnosu na ono što je loše. I tako zapravo podizati svijest ljudi da kreću prema sadržajima, informacijama koje su provjerene, koje dolaze iz onoga što mi zovemo mediji srednje struje ili mainstream mediji, bez obzira jesu li oni kritični ili nisu kritični, je li se slažemo ili ne slažemo s njima. To je a trebali bi govoriti istinu i prije svega upozoravati ljude. Da, trudit se da imaju što više ispravnih podataka koje naravno onda oni stavljaju različite kontekste, interpretiraju i to je ono što je sloboda i što je pluralizam. Mi ćemo kroz Nacionalni plan oporavka i otpornosti osigurali smo oko 50 milijuna kuna za takozvane fact checkere, znači za sustave provjere medijskih činjenica, kroz koje ćemo umrežiti udruge, novinare, znanstvene institucije koji će stvarati takvu mrežu koja će biti povezana sa našom Agencijom za elektroničke medije kako bi osvještavali zapravo građane o činjenici da se i u mainstream medijima znaju pojaviti čiste dezinformacije. To smo svi vidjeli u situaciji COVID-a, vidjeli smo u situaciji ruske agresije na Ukrajinu gdje je Europska unija posegnula za korakom bez presedana, to je da je zabranila emitiranje ruskih kanala na svom teritoriju upravo zato jer su oni bili stalni generatori i oni koji su plasirali lažne vijesti. Oni ih rade i sada upravo kroz društvene mreže i razne druge sadržaje, ali važno je to osvještavati. I evo, naš je novi kolega ministar Šime Erlić prije 2-3 dana bio žrtva takvog jednog. Mm-hmm. Jednostavno stvorio se neki lažni profil u roku od, ne znam, par sati je dobio 3.500 pratitelja. Dakle, takvih pokušaja i državnih propagandi nedemokratskih država, ali i drugih koji imaju interes u stvaranju kaosa, ima puno. I važno je o tome pisati, izvještavati, ali naravno na kraju je na svakome od nas da to prepozna. Ali često se, nažalost, događa da i neke kolege iz svih medija, bilo oni lokalni, regionalni, mainstream, dobiju i doživljavaju razno razne tužbe. Tako da neki, nažalost, očito idu pisati o kojekakvom žutilu, jer s tim ne riskiraju tužbe. A i sam sam u emisiji drugoj emisiji koju također vodim, često upozoravao i govorio gledateljima. Nije istina sve što ste vidjeli i čuli na televiziji. Nije istina, nažalost, sve što ste pročitali. Budite oprezni. Da, točno. Ali ono što je zapravo vrlo, vrlo zanimljivo i po pitanju vlasti, kulture i medija, kakva je zapravo vaša suradnja sa drugim članovima Vlade Republike Hrvatske? To jest, upravo zbog prirode vašeg posla, s kojim se vi ministrima ili ministricima najviše onako sastajete, nalazite, razgovarate i planirate u konačnici nove korake koje će poboljšati kulturu i medije u Republici Hrvatskoj? Pa, nema resora s kojim ne surađujemo. Vlada je tim. Vlada je tim i postoji puno tema koje su sektorske, ali postoji još veći broj tema koje objedinjuju više sektora ili sve nas. Dakle, mi smo upućeni na suradnju s jedni s drugima i tu uvijek ovisi i o našem izborniku, da, o predsjedniku vlade, koliko je on spretan u tome da nas kao ministre poveže. Meni je zadovoljstvo u sve
probleme i teškoće i izazove. Zaista mi je veliko zadovoljstvo i čast mi je obnašati ovu dužnost i obnašati je upravo u vladi Andreja Plenkovića, jer on je takav jedan izbornik koji vam daje puno prostora i za prijedloge i za kreaciju, ali vrlo, vrlo dobar analitičar, jako strpljiv i zna nas nekad i dovesti u situaciju nekih sučeljavanja argumenata da bismo došli do onog nekog rješenja koje će biti najbolje i koje će nas pomaknuti par koraka naprijed. Vi ste i prva postava vlade Andreja Plenkovića. I ostali ste. Mnogi su se promijenili, otišli. Koja je tajna vašeg uspjeha? I dalje ste ministrica. Je li to ima veze sa dubrovačkom diplomacijom koju uistinu želim spomenuti? Ili je tu nešto drugo? Pa ne znam. Mislim, svatko od nas je u vladi onoliko dugo koliko premijer procijeni da možemo vladi doprinositi. Ja sam, kao što sam spomenula i uvodno, imala priliku još od 90. godina i za vrijeme ministra Biškupića u vladi Zlatka Mateše, za vrijeme predsjednika Tuđmana biti u ministarstvu, pa sam kasnije bila u pomoćnica pa državna tajnica. Mogu reći da sam zaista prošla sve stepenice i ne znam koja je, tajne nema. Trudim se kao i svi moji kolege odgovorno najbolje što mogu raditi taj posao, obnašati tu dužnost za neko opće dobro. To je ono što je misija, vjerujem, svih nas koji se angažiramo u politici, iako često nam se nekritički lijepe neke osobne ambicije. Ja bih rekla da većinski ljudi koji ulaze u politiku ulaze zato jer imaju neki osjećaj potrebe i doprinijeti za opće dobro. Tako da, evo, ja dok sam dio tog tima, ja ću se zaista truditi najviše i najbolje što mogu. A naravno da naša javnost, građani sutra na izborima, birači, onda procjenjuju jesmo li to dobro radili ili ne. Činjenica je da se u mandatu i prvom i drugom naše vlade iskrcalo toliko puno neriješenih tranzicijskih problema. Više smo i zaboravili, od Agrokora do brodogradilišta do Petrokemije, a onda su došle i ove vanjske krize, COVID, nakon toga sada ova agresija, rast cijene energenata, dva razorna potresa. Ali ulaganje u kulturu su se ipak povećala. Puno je za dva mandata, je stvarno puno. Da, povećala su se. To sam zahvalna i ponosna. Kažem, krenuli smo sa 0,56, sad smo na 1,37. Treba reći, to objedinjuje i evropska sredstva i sredstva obnove od potresa, ali dobro je da su pozitivni trendovi. Ali nisu pozitivni trendovi samo u kulturi. Oni su pozitivni u svim segmentima rada ove vlade, i kad su nekad građani nezadovoljni, htjeli bi više, da brže napredujemo. Ja uvijek kažem, trebate pogledati postoji li iti jedan segment od zapošljavanja, visine plaća, mirovina, smanjenja poreza. Dakle, iti jedan segment u kojem smo mi krenuli nizbrdo. Ja bih se usudila reći da nema. Uglavnom, svugdje imamo rast. Je li to dovoljno brzo, onoliko koliko bi mi htjeli, to je na građanima za procijeniti. Ali mi smo zaista uspjeli zaustaviti negativne trendove. Pametno smo dobro koristili i koristimo evropska sredstva i usmjeravamo ih kako bi zapravo potaknuli razvoj svih segmenata našeg društva i svih dijelova Hrvatske. To je jako važno. Profesionalno gledajući, znači, kulturnjaci bi zapravo trebali biti zadovoljni sa vašim radom? Ne, nikad. Nikad? Ne smiju biti zadovoljni. Ne smijete biti zadovoljni. Ako ste zadovoljni, gdje je onda... Nikad se ne ljutim na kritike. Meni je kritika uvijek neki okidač, možda i to jedna od tajni. Dakle, mene neće naljutiti niti ružan članak, niti ružna reportaža, čak i kad je možda na potpuno lažnim premisama, ali ja ću se uvijek pitati, ako je netko to uspio plasirati, je li možda nešto nismo napravili dovoljno dobro? Dakle, uvijek moramo se truditi da hoćemo više. Mene je to naučio
moj profesor violine. Ja sam po prvom obrazovanju profesorica violine i sjećam se, uvijek mi je govorio na akademiji, ako bi jedan dan završila dan misleći odlično, sad sam ovo savladala, objesi violinu o klin. Uvijek moraš htjeti da bude još malo bolje. Tako da i neka se kulturnjaci uvijek bore. Ne volim kad plasiraju neistine, toga ima puno površnosti, posebno u Saboru. Teško je nekad slušat. Koliko su naši saborski zastupnici kulturni? To je na našoj javnosti da procjeni. Ja nekad budem žalosna kad vidim razinu na koju se znaju spustiti rasprave, kad vidim slabu zainteresiranost, slabu pripremljenost, vidim neki fenomen, čitaju se komentari površni, često s društvenih mreža i onda se to artikulira u saborske rasprave, a onda vi iziđete za govornicu i kažete, ali to nije, ne piše u zakonu, nema, to se odbija. Ali evo, spomenuli ste predsjednika Tuđmana, puno puta smo ga spomenuli u ovoj emisiji. Pogledajmo malo ko su osobe koje su sjedile u Saboru u 90. godinama. Ponovo, to je bilo zanos razdoblje kad su se svi željeli uključiti. To su bili vrhunski intelektualci, to su bile rasprave sa uvažavanjem. Ali nemojmo zanemariti i tu ulogu medija, kojima je vrlo često zanimljivije i atraktivnije prenijeti neki duel uvreda, nego neku poruku bilo vlasti, bilo oporbe, koja govori nešto za korist građana. I tu moram priznati, ako sam u nečemu kritična prema medijima, što ne bi smjela biti, ja sam ministrica zadužena za medije, ali gledajući cjelinu, kritična sam u tome da vrlo često se posegne za tim nekim niskim strastima i niskim emocijama, ne razmišljajući da građani imaju pravo čuti i neku informaciju koja je za njih korisna, vrijedna. I često onda neki skupljaju veliki broj pregleda na YouTube kanalima samo zato što su vrijeđali druge i tako dalje. Ali to nije bit novinarstva. To novinarstvo jednostavno nije. A vrlo bitno pitanje je, jesmo li mi zbog utjecaja međunarodnih integracijskih procesa ugrozili vlastitu tradiciju i kulturu? Nikako. Ja sam se i kao znanstvenica bavila kulturnim politikama. Imala sam sreću da me posao vodio po cijelom svijetu. Predavala sam od Južne Afrike do Južne Amerike, bila sam u Aziji. Upravo su integracije one koje vam pomažu da vaša kultura bude vidljivija, da bude prepoznata. Dakle, i Evropska unija stavlja ogroman naglasak od početka na tu kulturnu raznolikost. Različite međunarodne organizacije financiraju suradnju. Mi smo u kontaktu s drugima, postajemo bogatiji, učimo više i o sebi i o drugima. I ja se uvijek zalažem da budemo što više otvoreni prema drugim kulturama, tako ćemo najbolje obogaćivati i sebe i svoju kulturu, ali i svoje društvo u cjelini. Poštovane i drage gledateljice i gledatelji, zahvaljujem vam se na večerašnjem praćenju i gledanju. Zahvaljujemo se i ministrici kulture i medija što je bila večera s nama. Doviđenja. Hvala vam na pozivu.